Lijepo pozdrav gledatelji i dobrodošli u šahovski komentar. U nekoliko emisija mogli ste vidjeti što se događalo na A turniru u IKZ-u u prvom mjesecu, a sada ćemo malo posvetiti se B turniru ili kvalifikacijskom turniru na kojem je nastupilo 14 igrača uglavnom mladih velemajstora, željnih proboja na svjetsku cenu, uz jednu iznimku. A ta iznimka je nastup legendarnog nizozemskog šahista velemajstora Jana Timana. Timan je 1951. godište, generacija Karpova i jedno vrijeme je bio drugi igrač na svijetu. Čak je igrao i meč sa Karpom za svjetskog prvaka, ali po neslužbenoj verziji koji je izgubio. Timan je se dosta dobro nosio prijašnjih godina na takvom turniru, ali ove godine je doživio potpuni fijasku. Završio je kao zadnji, i vidjet ćemo jednu partiju koju je izgubio od Davida Navare, češkog velemajstora, koji je mladi velemajstor, koji je godinama kuca na top 10, ali nikako da uđe taj svjetski vrh da napravi jedan završni korak. Partija je krenula sa D2-D4. Timan je odigrao skakače F6. Navara je nastavio sa C4 pešakom i Timan igra E6. Ovo je uvod u Nimcu Indiku ili... Bogoljubovi Indiku i sigurno se pitate od ti nazivi Indika, zašto Indika? Pa recimo Indika je naziv za sva otvaranja koje se e, počinju sa jednim pješakom za jedno polje. Znači pješak ide za jedno polje. Znači imamo kraljevu Indiku. Imamo Nimcu Indiku, imamo Daminu Indiku. Zašto za jedno polje? Zato što se u indijskom šahu u njegovim počecima pješak mogao micati samo za jedno polje. Znači ne za dva polja kao što smo ovdje odigrali D2, D4, nego samo za jedno polje. Znači tima bira Nimcu Indiku, igra potes E6, Navara nastavlja skakač F3, lovac B4 šah. Sada bijeli ima izbor, može se pokriti skakačem, može se pokriti skakačem na C3, skakačem na D2, može se pokriti lovcem. Skakačem sa F na D2 ako se pokrije, to nije baš dobro zato što igra već razvijenom figurom i to bi u otvaranju trebalo izbjegavati. Navara igra skakač BD2 i sada crni rohira. Bijeli se pokušava otarasiti ovog lovca i sada je moguće uzeti na D2, izmijeniti lovca sa skakača, no ipak tu bi Bijeli nešto postigao. Osvojio bi lovački par u ranoj fazi partije, što se na nekom visokom nivou smatra da je ipak prednost strane koja ima lovački par. No, to sve je recimo nekakva nijansa. Na vrhunskom nivou bi to možda bilo presudno, ali na recimo prosječnom jednom nivou to još ništa nije, nije strašno. No, Timan igra lovac E7, Vraća se nazad, to je recimo malo modernistički pristup zato što ne bori se za centar. Dopušta da e, bijeli osvoji centar sa idejom da ga kasnije podkopa. Navara je odigrao pješak e2, e4 i sada tima nastavlja sa svojim planom podkopavanja centra. e4, e5 je bilo odigrano, sad crni ima izbor kuda skakaćem Na e8 ne bi baš bilo dobro zato što je prepasivno skakač na rub ploče je obično loš. Na G4 ništa konkretno ne bi radio. Znači ima izbor na D7, što je Timan odigrao, ili na E4. Ako igra na E4, sada Bijeli ne bi toga skakača izmijenio, zato što bi nakon pješak uzima na E4, crni radio pristisak. I sad je ne, nije dobro igrati skakač na D2 zbog dama uzima D4 i osvaja pješaka. A na G1 je pasivno, a druga polja nisu dostupna bijelu. Znači, to nije, nije opcija za, za, cr, za bijelog, nego bijeli bi nastavio sa dama c2. Vrlo jedan jednostavan potez kojim prisiljava crnog da se odluči što će svojim skakačem, i ako izmjeni na d2, bijeli može uzeti prosto lovcem i nakon e, sljedeće velike rohade može pripremati neke akcije u centru ili na kraljevom krilu. Timan se odlučio za skakač d7, to je sve poznato, ništa to igrači nisu sad izmišljali, nego jednostavno to, je, to su otvaranja koje su manje razrađene ili više razrađena, ali su poznati prvi potezi. Lovac D3 razvija lovca i crni nastavlja sa planom podrivanja centra. Sada je recimo u nekom normalnom klasičnom šahu e, logično rohirati ili možda izmijeniti na D5, ali navara igra H4. Znači, u ranoj fazi partije on priprema akciju na kraljevom krilu. Crni, bijeli sad u ovom trenutku prijeti potez lovac H7, takozvani grčki dar. Znači, žrtva lovca, ako ga crni prihvati, neće biti dobro. Kao neki trojanski konj. Recimo, evo, daći ću primjer. Pješak uzima na D4, lovac H7. Znači, žrtva lovca kao grčki dar. Kralj uzima H7 i skakač g5 šah. Znači, to je funkcija tog pišaka, da e, stvori uporište za ovog skakača, kako bi se otvorio put bijeloj dami. Ako, recimo, sada crni tog skakača izmjeni, otvara se h linija, kao jedna od poanta, poanti kombinacije, i recimo na kralj g8 povrata kralja, slijedi dama h5, prijeti mat. Jedino rješenje je da se napravi... E, izlaz kralju putem poteza F5, no sada slijedi G6. I jednostavno crni kralj ostaje u e, zarobljen i sljedeći potez dama H8 mat neobranjivo. Ako crni ide kraljem na G6 u ovoj poziciji, nakon što je izmijenio na G5, slijedi jedna zanimljiva linija koja, ćemo, koja ima svoji par podvarijanti. Dama H5 šah, kralj F5 jedino preostalo polje. I sada slijedi G4. Znači kralj ide na potpunosti na vjetrovetrinu. Ako bi recimo sada kralj uzeo na E5, vjerojatno vam nešto se čini da je opasno za crnog i u pravu ste, jer slijedi dama H2. Mat. Kralj biva matiran u centru ploče. Ne može na F6 zbog ovog pišaka, ne može na F5 zbog ovog pišaka. E4 mu polje nije dopust, dostupno zbog skakača a bijela dj, d, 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 dama ga matira po dijagonali. Znači, tu bi kralj bio matiran i on se mora maknuti na F4. Jedino preostalo polje da nije odmah mat. I sada slijedi dama H2 šah. Sada crni mora uzeti jednog od ova dva pišaka. Recimo, ako uzme ovog pišaka, rad G5, slijedi skakač E4. Znači, dvostruki šah je je odskakači od lovca. Ako dođe na G6, slijedi dama H5 mat. Ako uzme ovoga pešaka, slijedi dama H3 ili dama H5, jedan od ova dva mata. Znači to nije dobro. Što može crni? Crni može Znači, nakon g4 poteza, kralj f4, dama h2, šah. Može, recimo, uzeti prvo ovoga, kao što smo rekli. I sada slijedi dama h3. Ako uzme ovoga, smo rekli da je skakač e4 mat, može igrati tu. Skakač f3, šah. Sva polja su pod kontrolom, ostaje jedino ovo polje, kralj e4, Dama G4 šah, opet crni kralj nema puno izbora, jedino polje je D 3 dama uzima na D4, kralj C2 i jedan lijepi mat, dama D1. Vidite kako je neslavno završio, završio ovaj put e, crnoga kralja, no, to moguće da recimo da crni ne uzme na g5 ja sam osobno igrao ovu part, ovakvu varijantu jednom na jednom ubrzanom turniru kada sam iznenadio svog protivnika svog protivnika sa izborom otvaranja i on jednostavno nije bio spreman na ovu moju kombinaciju i isto sam ovako žrtvao figuru moj protivnik nije uzeo na G5 skakača već je ovdje odigrao kralj G6 ja sam nastavio sa H5 sada nije dobro uzeti kraljem skakača jer je opet jedan lijepi mat skakač E4 nema puno izbora, jedino može ići na f5, slijedi dama f3 šah i nakon što kralj uzme na f5, slijedi dama f4 mat. Opet je kralj ulovljen u centru ploče, znači to mu nije dobro. Moj protivnik nije uzeo skakača, nego je na šah pišakom h5 odigrao kralj h6, znači tu je maknuo kralja. No sada slijedi potez skakač f3. Znači, dva puta pojačava kontrolu na G5, ne može uzeti, izmijeniti lovca za skakače jer bi izgubio kraljicu, a prijeti neugodan šah sa odskokom, znači ova figura koja će napraviti put lovcu, znači može nešto uzeti bijeli. Na recimo dama je 8, ja sam igrao dama C2, prijetim mat, moj protivnik ruski velomajster Fedorčuk je probao sa D3 zamutiti vodu, to sam samo uzeo, i nakon skakač e5. Dao sam mat skakač f7. I sad vidite, opet je dvostruki šah i crni nema drugih polja i partija se završava. To je bila jedna moja uspješna partija u ubrzanom šahu. Naravno, u međuvremenu se teorija razvila i nije jednostavno uloviti nekoga nepripremljenog, pa tako dobiti partiju. Tako da to nije više moguće, nego recimo u ovoj poziciji Timan je odigrao potez G6. E, ako igra H6 potez, recimo, koji se isto čini da taj tu žrtvu trojanskog konja, e sad bi bijeli odigrao lovac B1. Ideja tog poteza je da stvori, mi to zovemo bateriju u šahu, ili recimo, hajmo mogli bi reći nekakav katapult, da lovac... Ide iza, dama ide ispred i da biva katapultirana, kao recimo matnja pretnja. I tu bi crni isto također imao nekih problema i nije jednostavno se braniti. Znači, timan igra potez G6 i Navara nastavlja sa svojim H4. Ovaj se pješak često naziva, potez ovim pješakom se naziva kao pješački ovan koji razbija, eh, razbija bedem crnog igrano je pješak uzima na d4 i sad recimo u mojoj poziciji su često igrali ispričavam se loci ovdje često su igrali dama c2 ili su uzimali pješakom na d5 ili su mijenjali ovog no navara igra jedan potez koji je nova ideja skakač b3 ideja tog poteza je da je spriječi skakač c5 da možda recimo crni napadne tog njegovog dragocinog lovca koji se možda negdje treba žrtvati ali ima i jednu skrivenu ideju, ideju koju ćete vidjeti vrlo brzo. Znači u ovoj sad poziciji tima je trebao nastaviti skakati C6 i na možda lovac F4 izmijeniti na C4 ili nešto. Timan je odigrao potez DC4. taj potez je uzrok njegovih problema. Navara je uzeo e, lovcem C4, što je dobar potez, ali mogao je recimo i ubaciti HG6. I sad nastoje jedne nekakve lude kombinacije za koje nemam puno vremena, a volio bi da vam mogu pokazati možda nekom drugom prilikom. I vrlo su opasne za crno. No, no lovac, lovac uzima C4, je također dobar potez. I sada timan vidjevši da mu se stvari ne odvijaju njegovim tokom, nastavlja sa potezom B5. Ideja tog poteza je da žrtvoje pešaka, da jednostavno proba nekako napraviti zraka za te svoje figure. Nakon lovac uzima B5. On bi igrao lovac B7. I ipak bi nešto možda uspijevao nekakvu kontraigru napraviti. Igrano je lovac D3. Meni se taj potez sviđa koji je Navara igrao. Ideja tog poteza je da se ne obazire, nego da nastavlja napadat. I sad nakon lovac B7 mi vidimo ideju poteza skakač B3. On je uslobodio polje za jedan novi katapult. Dama D2. I dama se želi katapultirati na polje H6. I gdje će uz ovog topa biti vrlo neugodno crnom se boriti. I Timan, vidjevši da, da, da je vrlo opasno u ovoj poziciji, on uzima skakač E5 sa idejom da nakon uzimanja skakač E5 odigra dama D5. Znači, ideja tog poteza je dvostruki udar. Napad na oba skakača. No, tu se e, krije rupa u kombinaciji, jer Navara je nastavio jednostavno skakač F3. I sada, ako bi crni uzeo na b3 skakača, crni na, bijeli nastavlja sa hg6, ako uzme sa pješakom vrlo jednostavno dama h6 mat, sljedeći potez neobranjiv, a ako uzme recimo sa f pješakom, ovoga pješaka, znači f g6, također slijedi dama h6, i nakon recimo top F7, crl, bijeli može uzeti lovac G6, vidite zašto je taj lovac bitan, jer također može razbiti beden crnog. Uzima lovac G6 i crni će biti matiran. Znači, vidjevši da ta kombinacija e, Timanu ne ide, on se vjerojatno razočarao u svoju poziciju i odigrao pješak G5 da spriječi barem to otvaranje pozicije na kraljevom krilu, no ostao je trenutno bez materijala, ali ima figuru manje. Znači, bijeli ima četiri figure, dok crni ima tri. I sada Navara prosto uzima skakač G5, jer opet ako bi uzeo skakača sa dama B3, bijeli, bijeli bi ima puno poteza, recimo prosti dobitak je lovac H7, na kraj H8, igra skakač F3, da dopušta da sljedeći potez Kraljica ulazi i recimo ako, ako uzme kraj H7, slijedi dama H6, kraj G8 i sad još jedna funkcija ovog pješaka koji se pomaknu otvaranju H4 je što omogućava da se top uključi u igru. U sljedeći top, top G3 ili čak recimo top, top H3 pa recimo ako napadne može čak i preko H4, znači za još jedno polje gore pa na G4 se uključiti u napad. Znači to jednostavno ne bi bilo dobro bijelom, crnom i Timan igra sljedeći potez, vjerojatno već malo i po inerciji uzima na, uzima na G2. Pardon, igra F5, znači prvo da spriječi tu prijetnju po dijagonali. Kao što sam rekao, top se uključuje putem H3 u napad, prijeti top G3 gdje će ovaj kralj biti u velikim problema i nakon dama g2 uzima pišaka, slijedilo je lovac f1 napad na damu, priprema top g3 tu je Timan partiju predao, recimo da je odigrao dama d5 bijeli može uzeti i na d4 ima figuru više, 4 protiv 3 e6 točka je slaba, slijedi top g3 može žrtvati na h7 vrlo brzo bi došlo do mata, kroz sljedećih par poteze. Vidjeli ste kako je problem starijim igračima, kao što je Timanu se boriti sa mladim. Timan je 51. godište i 63 godine vrlo teško na jednom vrhunskom nivou se boriti, možda korčno ili smislo u tim godinama su uspjevali se boriti sa mlađima. Na turniru je pobjedio Kinez V.I. on je 15-godišnji igrač koji je sa 13 godina postao najmlađi svjetski velemajstor. E, s ovom e, pobjedom na ovom turniru se kvalificirao na A turnir i vidjet ćemo ga već brzo sljedeće godine kako će se nositi sa svjetskim prvakom karsenom i možda ostalim e, top velemajstorima. E, do sljedećeg gledanja, doviđenja.